Općinsko izborno povjerenstvo u Srebrenici obustavilo je rad. Predsjednik povjerenstva Nermin Alivuković tvrdi kako se članovi povjerenstva konstantno suočavaju sa raznim pritiscima i od SIP-a je zatražio razrješenje. Tvrdi da su pripadnici specijalne jedinice MUP-a Republike Srpske ušli u zgradu općine gdje vrše kontrolu izbornog materijala. MUP Republike Srpske tu je informaciju demantirao, ali su policajci ipak povučeni iz zgrade općine Srebrenica. Prema dosada izbranim glasovima, kandidat SNSD-a Mladen Grujičić u prednosti u odnosu na Ćamila Durakovića za ravno 2312 glasova. Ko će biti načelnik općine Srebrenica još uvijek nije poznato i sve je izvjesnije da situacija u ovoj općini uskoro neće biti riješena. Općinska izborna komisija jutros je prestala raditi. Sve kažu zbog konstantnih pritisaka na članove komisije, zbog kojih oni ne mogu adekvatno obavljati svoj posao. Mi još zvanično nemamo nikakvu obavijest od Centralne izborne komisije, s obzirom evo da smo sinoć i poslali naš zajednički zahtjev, odnosno obavijest da nam pomognu u prevazilaženju ove situacije. Ukoliko ona ne prestane sa ovim pritiscima, mi smo također najavili da nećemo dalje nastaviti sa radom i tražiti od Centralne izborne komisije da nas razriješi. CIK je unatoč tome zatražio danas ponovno izjašnjavanje svih članova komisije da li mogu privesti izborni proces u Srebrenici kraju. Pored toga, sinoć su u prostorije općine Srebrenica došli pripadnici MUP-a Republike Srpske, ali Vuković tvrdi da su policajci pripadnici specijalne jedinice MUP-a RS-a i da su došli da kontrolišu izborni materijal. Razlog zbog koga su oni došli, to su, ajde kažem, nezvanične informacije, s obzirom da nama niko ništa nije rekao, niti oni imaju bilo kakav, ajde kažem, sudski nalog za provođenje ovih mjera, jeste da je navodno neko iznosio onaj izborni materijal iz opštine. Ove navode potvrdio je danas i član CIK-a Suadar Nautović. Ovakva situacija nije, da tako kažem, uobičajena, nije normalna, nije u skladu sa izbornim zakonom Bosne i Hercegovine. Mislim da je općinska izborna komisija u ovom trenutku pod velikim pritiskom. S druge strane, MUP Republike Srpske ove navode demantuje. Policijski službenici u Srebrenici samo obezbjeđuju glasački materijal, kažu. Dodaju da se ne radi o specijalcima, nego o pripadnicima jedinice za podršku iz Bijeljine i policijske stanice Srebrenica, da su policajci mješovitog nacionalnog sastava i da ne drže pod kontrolom izborni materijal, već da ga obezbjeđuju još od trenutka kada je stigao u Srebrenicu. Isto tvrde iz Direkcije za koordinaciju policijskih tijela BiH. Kažu, policija samo djeluje preventivno. Uprkos tome, u poslijepodnevnim satima policajci su povučeni iz zgrade općine, a ulaz u zgradu kao i ulaz u salu gdje se čuva glasački materijal obezbjeđuju policijski službenici iz Srebrenice. Kandidat Koalicije za Republiku Srpsku Mladen Grujičić tvrdi da je do njega sinoć došao u izborni materijal i da je sve prijavio nadležnim organima. Kaže i da je situacija u Srebrenici normalna i da ne zna mnogo o policiji o kojoj se cijeli dan govorilo. Pa vjerovatno postoji razlog za to. Ja zaista nisam ni upoznat da ima tu policije neke dodatne, jer u gradu je mirno kao i svaki drugi dan. Da li postoji policija, vjerovatno postoji razlog zašto je to tako, ali zaista ne bih znao da vam kažem ništa detaljnije o tome. Načelnik općine Srebrenica Ćamil Duraković uputio je danas apel građanima. Pozvao je građane Srebrenice, one u Srebrenici i van nje, da ne podliježu isceniranom kreiranju panike i da ostanu mirni i dostojanstveni, bez straha.